Demografska kriza jedan je od najvećih izazova s kojima se suočava naša zemlja. Broj stanovnika kontinuirano pada, mladi se iseljavaju, stopa nataliteta je niska i rijetka su naselja u Hrvatskoj održiva. Na pitanje kako zadržati stanovnike i privući nove, prije svega mlade obitelji, sve više gradova i općina kao odgovor nudi konkretne demografske mjere. Neke od njih su naknade za novorođenčad, programi stambenog zbrinjavanja, besplatni vrtići, sufinanciranje pribora za školarce, ali uvjet je i zdravo gospodarsko okružje u kojem će za stanovnike biti posla. Provjerit ćemo kako to sve izgleda u praksi. Naši su gosti gradonačelnik Slavonskog Broda Mirko Duspara i načelnik općine Žminj Željko Plavčić. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama i vašim gledateljima. Dobar dan vašim gledateljicama i gledateljima. Evo, gospodine Duspara, Slavonski Brod već godinama provodi niz demografskih mjera. Najnovija je ta da će sva djeca besplatno pohađati vrtiće. Da, to je mjera koja kreće od 1.9.24. godine. Stvorili smo uvjete. Mi trenutno imamo upisano negdje oko 1865 djece u brodskim vrtićima, s tim da sad trenutno gradimo 5 novih vrtića i još su 3 u pripremi, tako da ćemo imati dovoljno prostora da i smanjimo grupe, da zaposlimo nove odgajateljice, a isto tako da stvorimo bolje uvjete za boravak djece u vrtićima. Već godinama zapravo u Brodu nijedno dijete ne ostaje neupisano. To znači da povećavate kapacitete ili je djece manje? Pa ja bih rekao da povećamo kapaciteta, a djece je nažalost onoliko koliko je u većini, nažalost, Hrvatske. Mada je po zadnjim podacima grad Slavonski Brod, što se tiče Slavonije, koja je dosta loša, je ispred svih gradova i općina, tako da tu možemo reći da relativno dobro stojimo. Što se tiče gradnje vrtića, znači mi smo već negdje 2009. godine nakon 30-40 godina krenuli graditi nove vrtiće, tako da smo do sad izgradili 5 vrtića novih, sad gradimo dodatno 5 vrtića, plus kažem još su 3 odobrena kroz nacionalni plan otpornosti i oporavka, tako da će kapaciteta biti, a osim toga i cilj i države, ministarstva, ali i nas samih je da što više djece uključimo u boravak u vrtićima i pripremu za početak i škole. Dobro, to znači djece će biti, a mjesta u vrtićima će biti, a hoće li i kako biti djece, tome ćemo se vratiti. Gospodine Plavčiću, Žminj barem za sad nema besplatne vrtiće, ali postojeći se obnavljaju, grade se novi i to je dobar znak, dakle, da u Istri imate prirodni prirast, a ne pad. Pa ne, evo Istra, hvala lijepa na pitanju i pozdrav kolegi. S druge strane, mi u Žminju stvarno imali smo preduvjete za uspostavu besplatnih vrtića, međutim u praksi se pokazalo da iz operativnih nekih razloga je kvalitetnije ići sa minimalnom cijenom koju mi imamo najnižu cijenu koštanja vrtića za naše roditelje u cijeloj Istarskoj županiji, izuzev jednog grada, jedne općine koji imaju upravo taj pristup besplatnog, tako da u Žminju stvarno za mjesečno 70 eura sva naša djeca su upisana, kapaciteta imamo dovoljno, mi smo išli na taj pristup da maksimalno omogućimo našim roditeljima za jednu, kad uzmete totovanje dnevno 2,5 eura cijena koštanja dječjeg vrtića, išli smo na taj pristup jer se u praksi pokazalo puno bolje tako jer čovjek više cijeni ako ipak nešto malo da nego ako mu je besplatno. Isto koji Slavonski Brod 2019. krenuli smo i mi smo imali jednu specifičnu situaciju. Mandat smo preuzeli 2017. 42 djece smo imali izvan same ustanove, danas su nam apsolutno svi. Izgradili smo jednu zgradu, dogradili je i ja se nadam 1.10. 29.8. je zatvaranje postupka javne nabave i 1.10. startamo sa 3. novom zgradom dječjeg vrtića u jednom našem naselju ovdje u Žminju. Tako da mi idemo s tim pristupom da ipak našim roditeljima za najminimalniju moguću cijenu koja je, a ona je u pravilu 50 do 60% jeftinija nego svih vrtića u okolici, da stvorimo apsolutno sve preduvjete, ali glavni primarni prioritet nam je da zadovoljimo da sva naša žminjska djeca, odnosno djeca s područja općine Žminj imaju mjesto u predškolskoj ustanovi. Da, i kod vas dakle mjesta svakako ima, kvaliteta je na visini, međutim ako sam dobro pronašao podatak, nedostaje odgajatelja u vrtiću.
Ne, evo mi stvarno za sada odoljevamo tom izazovu, uspijevamo se nekako snaći, mislim to nije da ih imamo na zalihi i da imamo dosta manipulativnog prostora, svakako to je jedan veliki izazov s kojim ćemo se u budućnosti svakako susreta sve više i više, a to je deficit ljudskih potencijala, ali i izazov pronalaska kvalitetnog potencijala koji bi mogao ovdje doći. Mi imamo kroz sustav stipendiranja stvarno kao deficitarno zvanje i odgajatelje, defektologe, općenito sve koji polaze znači izobrazbu za danas sutra rad u dječjem vrtiću. Stoga me jako veseli činjenica da apsolutno sve naše stipendiste smo mogli i zaposliti u našoj predškolskoj ustanovi. Hvala im na tome što su se vratili u Žminj. Eto jedna u nizu demografskih mjera poticanja življenja stanovanja na tom području. Gospodine Duspara, dakle da bi bilo djece nužno je poticati i natalitet. Kako to sve radite u Slavonskom Brodu? Kakve su naknade za novorođenčad? Imate i pakete zapravo za roditelje koji dobiju prvo dijete? Da, mi smo 2018. godine krenuli sa mjerom, znači oprema za bebe, gdje roditelji koji će dobiti prvu bebu uz krevetić dobijaju svu opremu koja je potrebna bebi kad dođe prvi dan na kući. Ta oprema je negdje u vrijednosti sad preko 700 eura. Oprema je za svu djecu ista, znači nismo pravili razliku. A oni roditelji koji već imaju nekakvu opremu koju su sami nabavili, imaju tu mogućnost da umjesto opreme dobiju pomoć od nekih 140-150 eura umjesto opreme. A što se tiče jednokratnih naknada, znači za prvu bebu uz ovu opremu koju dobija, koja je preko 700 eura, roditelji dobijaju još 600 eura, za drugu bebu dobijaju 800 eura, treća beba je 1000 eura. I još jedna mjera koju već 5-6 godina provodimo, sva djeca koja se te godine rode u Brodu dobiju i božićnicu u vrijednosti od 100 eura. Da, vrijedne zapravo novčane nagrade koje pretpostavljam i potiču roditelje. Kakva je situacija u Žminju? Koliko Žminjci dobivaju za rođenje djeteta? Evo, Žminjci za rođenje, mi smo išli sa obrnutim pristupom, pošto u Žminju je prosjek broja djece po obitelji je 2,6, 2,8, ovisi, varira sad već u 7 godina mandata, to varira, ali više, bliže 3 nego 2. I to nas izuzetno veseli da su Žminjci izuzetno vezani i cijene obitelj kao takvu, kao pristup jednom načinu življenja. Stoga smo se mi odlučili već od 2017. da prvo im moramo osigurati mjesto u vrtiću. Nakon toga smo naknade sa ondašnjih 1000 kuna danas podigli na 1000 eura za prvo dijete, 900 eura drugo dijete, treće dijete, četvrto i blizance 800 eura, a za peto dijete 7000 eura plativo u 5 godina. Tako da 7000 eura, dobro, nemamo jako puno, evo ja sam imao čast samo jedanput to potpisati, i tu odluku u kojem se to dodjeljuje. Mene to izuzetno veseli, ali gledamo maksimalno roditeljima olakšati upravo ovo što i Slavonski Brod radi kod prvog djeteta, da apsolutno svu opremu koja im je potrebna za zasnivanje familije, dolaska na svijet njihov najmlađih, da se riješi upravo u trenutku rođenja prvog djeteta. Također, evo, osim toga, sva naša novorođenčad za Božić dobiva i prigodne pakete, odnosno prigodne darove. Stoga, evo, mislim da smo pokrili apsolutno sve koliko je u našoj mogućnosti da stvarno roditelji budu valorizirani kako spada. Problem je, gospodine Duspara, za većinu mladih, posebno u gradovima, priuštivo stanovanje i tome ste doskočili i to sa više projekata. Da, mi smo u gradu krenuli znači s izgradnjom stanova za mlade obitelji, tako da već sad imamo neki 56 stanova izgrađenih, sad je otvoren natječaj za novi 10 stanova, znači stanovi su dijeljeni na taj način da mlada obitelj ponudi sama cijenu, mi odredimo cijenu koju odredi sudski vještak, mlada obitelj odredi svoju cijenu, ako prođu na natječaju, znači imaju pravo stanovanja u tom stanu 5 godina plus 5 godina. Nakon 5 godina mogu ići na otkup tog stana. U tom slučaju im grad, ja bih rekao pod navodnicima, oprašta onih 10 godina, znači to računamo u cijenu otkupa. Tako da u biti dobijaju na kraju stan
bar za 1/3 manje od njegove tržišne vrijednosti. Nova mjera koju smo pokrenuli je priuštivo stanovanje, jer imamo situaciju da mladi parovi, pogotovo ljudi sa srednjim školama, imaju niža primanja i teško mogu sad plaćati, jer nažalost stanarine sad već idu i preko 600 eura, tako da njima procjena stanarine koja recimo bude 500 eura, mi im dajemo stan na korištenje u vrijednosti od 250 eura. Znači 250 eura pokriva grad, tako da i oni mogu lakše doći i riješiti svoje stambeno pitanje, odnosno podstanarstvo. Još jedna mjera koju je grad pokrenuo isto negdje u ovo vrijeme kad i stanove je pravo građenja na gradskim parcelama, znači za izgradnju obiteljskih kuća, gdje mlade obitelji ponude na natječaju cijenu koju mogu plaćati mjesečno. Ona se kreće kod nas negdje od 10 do 20 eura. Nakon 10 godina oni tu parcelu mogu otkupiti, a ne moraju. Znači nakon 99 godina se računa da je parcela i otplaćena gradu. Oni imaju pravo nasljeđa, znači na toj parceli izgrade kuću i žive. Na taj način smo mi do sad podijelili preko 80 parcela, znači 55-60 kuća je već useljeno, žive mlade obitelji koje već dobijaju djecu u tim kućama. Ima li u Žminju, gospodine Plavčiću, potrebe i mogućnosti za nešto tome slično, poticanje gradnje, ili to stanovnici uspijevaju sami? Ovako, u pravilu nama stanovnici uspijevaju sami. Ono što smo mi počeli stvarati apsolutno sve preduvjete, to je uspostava prve ulice mladih u Žminju, koja je po principu isto dodjele prava građenja, ali i kupnje parcele po povoljnijim uvjetima za 1/3 procijenjene vrijednosti same nekretnine ovjereno od sudskog vještaka. Zašto? Radi modela stanovanja, samog načina na koji naši ljudi ovdje obitavaju. To nije korištenje stanova, jer mi nismo urbana, već ruralna sredina. Tako da smo se odlučili ipak na dodjelu ovog modela gradske parcele, isparcelirane na 30 parcela. Baš to je jedan kompleks velike ulice mladih sa centralnim objektom i ja vjerujem da do kraja godine ćemo imati zadovoljene apsolutno sve preduvjete da možemo početi mladim familijama po nekim određenim kriterijima. Tu su normalno kriteriji bodovanja i već postojećeg broja djece, deficitarnog zvanja, školske spreme, stručne spreme, broja godina provedenih u Žminju, svakako odlučujući faktor. Ono što mene izuzetno veseli, a to je da smo maksimalno naše mlade oslobodili plaćanja komunalnog doprinosa kroz jednu mjeru, a to je da mladi kod nas plaćaju manje, imaju odnosno popust 80% na ukupan iznos komunalnog i vodnog doprinosa. Isto tako, oni mladi koji se odluče na rekonstrukciju, odnosno uređenje i sanaciju i zasnovati svoj život i startati svoj život u nekretnini koju su naslijedili, a koja je prije 68. imaju 99% popusta na komunalni doprinos i to nas izuzetno veseli, jer time potičemo i obnovu starih nekretnina, odnosno kuća, onih autohtonih kvalitetnih istarskih kućica kamenih, a i to da naše mlade zadržavamo na selu, tamo gdje je zasnivana njihova obitelj, a u stvari rasterećujemo dolazak u sam centar naselje Žminj. Žminj inače je centralno naselje, ali ima 113 sela, odnosno 33 naselja. Tako da evo tu gledamo maksimalno još i prostorno planski i prostorno uređenje zadovoljiti jednu komponentu da stvarno naše mlade zadržavamo u ruralnom području, što nas izuzetno veseli jer je dosta njih i koristilo tu mjeru. A da ih zadržite zapravo i privučete i zadržite, nužno je i zapravo plodno tlo za poduzetništvo, a to u Žminju svakako imate. Evo, Žminj, oni koji prate istarsko gospodarstvo znaju da je općina Žminj najrazvijenije gospodarsko područje. Ako govorimo o općinama među top 5, ako uzmemo u obzir i gradove i općine, izuzetno bitan geopolitički položaj, strateški i prometni položaj, gospodarstvo koje
generira preko 600 milijuna eura godišnje novostvorene vrijednosti, 80% sve te generirane vrijednosti, odnosno proizvodnje, je orijentirano ka izvozu. Nama u Žminju je turizam tek 10. 12. gospodarska grana, tako da Žminci ne ovise o turizmu i to nas izuzetno veseli i ta jedna orijentiranost na gospodarstvo, odnosno sekundarni i dio tercijarnog sektora, ako gledamo gospodarski, je rezultirao upravo i pokazala se dobra politika za vrijeme korone, iako nam je sezona tada bila i rekordna, ali govorimo generalno u Republici Hrvatskoj, tako i u Istri, ali gledamo da gospodarstvo je to koje je u stvari onaj kotačić, pokretački kotačić razvoja, ne samo zadovoljstva života, nego i dolaska i povratka mladih. Mi imamo jako puno mladih koji se vraćaju sa obale, ali i iz Zagreba, sa studija Zagreba, Rijeke, gdje studiraju, vraćaju se upravo kući u Žminj. Zašto? Imaju stabilno, kvalitetno radno mjesto, dobro plaćeno, stabilno radno mjesto i imaju apsolutno sve preduvjete što se tiče socijalnih, ali i ostalih usluga i dostupnosti dobara da bi mogli ovdje zasnivati svoj život. Tako da, evo, veseli ta činjenica da se naša gospodarska zona, imamo jako puno upita iz godine u godinu širi. Prošle godine 31.3. smo donijeli zadnje izmjene i dopune urbanističkog plana uređenja same industrijske zone. Već imamo upite za širenje, tako da pokrećemo sa 1.9. postupak i širenja naše industrijske zone i to čovjeka izuzetno veseli. Vjerujem. Je li u Slavonskom Brodu situacija što se tiče posla, pogotovo za mlade, dobra? Što se može bolje? A uvijek se može bolje, ali ja bih rekao da situacija je sve bolja i bolja iz dana u dan, jer evo, u ovom mandatu, znači 2021. godine, u 3 godine, negdje oko 3000 novih radnih mjesta je otvoreno u gradu Slavonskom Brodu. To znači da Đuro Đaković radi iz dana u dan sve bolje i bolje. Tu je drvna industrija, tu je prerađivačka industrija, prehrambena. Zone popunjavamo i radimo sad na uspostavljanju zone Zapad, koja je jedna od najperspektivnijih zona. Tu normalno tražimo pomoć Vlade Republike Hrvatske da nam dodijeli to zemljište, jer to je zemljište na samom ulazu Zapad u Slavonski Brod. Ono što je još bitno za Brod reći, da smo mi u zadnjih 5 godina postali sveučilišni grad, tako da nam i to puno znači, jer evo, čuli smo probleme odgajatelja, mislim, mi ih u Brodu za sad nemamo, jer imamo i fakultet predškolskog odgoja, tako da je i to jedna prednost u našem gradu. Ali isto tako jako puno toga smo uložili u infrastrukturu koja bi zadržala mlade. Izgradili smo dosta sportskih objekata i gradimo ih dan danas, što je vrlo bitno za mlade, pogotovo za djecu koja će se baviti sportom. U gradu je recimo izgrađeno samo dječjih igrališta preko 80. To malo koji grad ima, i to su bez igrališta u dječjim vrtićima, kojih je isto nekih 15-20. Tako da evo, radi se, pokušavamo slobodno vrijeme djece i preko ljeta osigurati kroz ljetne kampove, kroz bavljenje sportom, kroz produžene boravke u školama. Naše škole, osim jedne, znači od 10 osnovnih škola, sve su u jednoj smjeni. U svim školama imamo produženi boravak, što je vrlo bitno za roditelje koji rade, da su im djeca na sigurnom. Tako da evo, dajemo radne bilježnice uz ono što država daje, udžbenike. Tako da na svaki način pokušavamo privući mlade. Ove mjere isto izgradnje stanova, obiteljskih kuća isto nisu ograničene samo na mlade koji su iz Slavonskog Broda. To su mjere koje dajemo mogućnosti mladima sa strane da dođu u grad Slavonski Brod i da zasnuju obitelji i žive u Slavonskom Brodu. Tako da već imamo i tih primjera da mladi iz okolnih mjesta, pa čak smo imali obitelji iz Dubrovnika koja dolazi u grad Slavonski Brod, gradi obiteljsku kuću i nastoji živjeti u Slavonskom Brodu. Evo, bližimo se kraju razgovora, imamo vremena, gospodine Duspara, za još jedan kratak pogled u budućnost. Prema podacima o popisa stanovništva, između 2 popisa broj stanovnika smanjio se za gotovo 1/6. Hoće li se do idućeg popisa taj trend preokrenuti u pozitivno? Pa ja bih rekao ovako, prije svega, nažalost, to je trend u cijeloj Hrvatskoj. Malo gradova se može pohvaliti da se stanovništvo povećava, ali ono što bih rekao, jednim dijelom sam popis nije baš najbolje odrađen, jer je odrađen u vrijeme korone, pa dosta ljudi nije ni popisano.
ali ono što bih rekao, pozitivni trendovi se naziru jer imamo dosta slučaja povratka mladih. Nažalost, o tom se puno ne priča, ali povratka mladih obitelji iz Njemačke, iz Irske, koje sad u sve ove uvjete koje imaju u Hrvatskoj sigurno da je bolji i lakši i jednostavniji život u Slavoniji, recimo u Slavonskom Brodu ili Osijeku ili negdje, nego u nekom većem gradu u Njemačkoj gdje vam je samo stan 1.500, 2 eura. Tako da je puno teže ovo što se tiče toga. Tako da ja se nadam u sve ove pozitivne trendove i sve ovo što provodimo kao pronatalitetne mjere da će se i situacija mijenjati, da će na idućem popisu nešto bolja situacija biti. Gospodine Plavčiću, također vrlo kratak pogled prema budućnosti. 7 godina mandata ste odradili, jedan zapravo najmlađi u Istri načelnik sa samo 27 godina postali, doveli Žminj na vrlo visoko mjesto po povlačenju europskih novaca. Što u idućim godinama? U idućim godinama svakako ja sam se kao mlad vratio u Žminj i upravo provodio neke politike i uveo neke novitete koje znam da su meni onda falili, a znam da nam je to isto tako falilo i da nam još uvijek fali, a upravo na tome i radimo, a to je uspostava cjelodnevnog boravka za naše, ja ih volim zvati seniore, ja ih ne volim zvati treću životnu dob ili starce, evo za naše seniore koji su nas zadužili, koji su nas odhranili, digli na noge i mislim da jedan dobar dio upravo brige o njime moramo posvetiti, a svakako to je i faktor kad vi imate, ajmo reći, onog juniora u vrtiću i u školi cjelodnevnoj nastavi. Mi smo sad trenutačno u 2 smjene. Ja se doista nadam kroz MPO da će nam biti odobreno jer je upravo u fazi odobravanja i dogradnje izgradnja škole i školsko-sportske dvorane. Već sada imamo potpuno besplatan produženi boravak, besplatne udžbenike, besplatne knjige, besplatne radne bilježnice, pribor, besplatan produženi boravak, besplatan obrok i besplatan obrok u sklopu produženog boravka, tako da apsolutno sve preduvjete za odgoj i podizanje na noge naših mladih smo stvorili normalno do njihove radne sposobnosti, imaju kvalitetno radno mjesto i onda gledamo da stvarno kroz uspostavu cjelodnevnog boravka ili kako ga ja volim zvati vrtić za naše seniore, uspostavimo još jednu kvalitetnu socijalnu uslugu gdje će naši radno sposobni stanovnici i stalno zaposleni moći svoje roditelje, evo, neću reći pustiti, ali normalno imati na raspolaganju jednu uslugu koja će brinuti o njihovim najmilijima i od 1.9. ja se evo doista nadam čim riješimo taj, opet ću reći, problem kadra, da krećemo prvi u Hrvatskoj sigurno, a možda čak i u Europi sa jednom inovativnom uslugom zahvaljujući Fondu za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, a to je individualni e-javni gradski prijevoz, potpuno digitaliziran. Tu ćemo morati stati jer vremena nemamo. Time ćemo se baviti nekom drugom zgodom. Želim vam puno uspjeha sa svim projektima i da zaista preokrenete da budete pokretači u preokretanju ovog negativnog demografskog trenda. Hvala vam. Hvala vam.